U Šibenik ćemo i po najnovije informacije. Katarina, je li požar u cijelosti ugašen i prometuje li se magistralom? Magistralom se prometuje naizmjenić, otvoreni samo jedan trak. A evo mi smo ovdje na rubu požarišta. Ranije u RTL-u danas bili smo s gornje strane brda iznad Šibenika, sada smo s donje. Požar je lokaliziran, nije još do kraja ugašen. I zapravo je velika sreća da je bila iznimno brza reakcija svih dostupnih vatrogasnih snaga, isto tako 4 kanadera i 2 R-traktora. Oni nisu morali biti na drugom požarištu. Došli su svi brzo ovdje i jedan R-traktor bio je u izviđanju, pa je zato požar brzo stavljen po kontrolu. Da nije, onda s druge strane sad ćemo vam i pokazati. Nalaze se odmah šibenski kvart Rokići, znači vatra je mogla vrlo lako prebaciti preko magistrale, a onda tko zna što bi se sve dogodilo. Ovdje su kuće, ovdje su zgrade. Koliko je situacija ozbiljna, pitamo županijskog vatrogasnog zapovjednika. Dobra vam večer, je li bilo opasno, je li bilo ozbiljno, kakva je bila situacija? A dobra večer, pa evo, sam početak požara, dosta naglo, brzo širenje požara. I ono što je bilo najopasnije i u tom trenutku su bile dosta eksplozija na ovom području bilo, jer tijekom Domovinskog rata su pali zvončići kazetne bombe i nažalost danas je bilo ponovno tih eksplozija, iako je ovo područje 2 ili 3 puta već razminirano. Vrlo brzo smo sa 66 vatrogasaca pokrili kompletno područje. Angažirana su 4 protupožarna zrakoplova Kanader i 2 R-traktora, tako da sve raspoložive snage su tu bile na terenu i nije u niti jednom trenutku vatra prijetila samim objektima. Da nisu bili svi kanaderi jer traktor je na raspolaganju, možete li pomisliti što bi se dogodilo? Pa definitivno vatra bi ošla u samo brdo, u veliki kompleks borove šume koji je kilometarski i tu bi bilo dosta posla i opasnosti za sve. I za sam Šibenik. Pa tako je, gledajmo, ovo područje nažalost 88. godine je gorilo baš na 4. kolovoza, naši portali tu lokalni to objavljuju i svi se sjećamo kakav je taj požar bio i ne ponovio se. Što se tiče tih zvončića, tih mina koje ste spomenuli, je li tu došla neki protuminski pregled ili kako? Jesu li vatrogasci u opasnosti? Ma, svi smo mi tu, vodimo računa o tome dijelu. Dosta dobro se gleda, pogotovo isključivo se hoda po požarenom području i gledamo eventualno Ako uočimo šta, znači policijska uprava radi po svojim kanalima i tu će doći i djelatnici pirotehničara. Imamo dojam da u zadnje vrijeme gori baš najviše u Šibensko-kninskoj županiji, kao da ste rekorder. Pa nismo mi tu rekorder, 226 požara otvorenog prostora je u ovoj godini. Nažalost, tako smo područje i od najnižeg otoka do najvećeg vrha Republike Hrvatske, od Dinara, i takva je konfiguracija terena. Velik je taj broj požara, pogotovo ono do prije 2 godine, Vodičko zaleđe i tome, ali evo, i preventivno i operativno se dosta radi i nažalost u takvom smo području, požara je uvijek bilo i bit će ih. Hvala vam puno na razgovoru za RTL. Evo, vatrogasci su sigurno i umorni, ali tu su svi javne vatrogasne postrojbe, DVD-ovi, svi su na terenu, danima neumorno gase požare, pa i ovaj ovdje iznad grada Šibenika, koji da nisu bile zaista tolike snage na raspolaganju, pitanje je što bi bilo. Eto, sva sreća da je bilo kako je bilo, bez obzira na požar. Svaka čast vatrogascima. Hvala Katarini Brečić.